Nazvati sebe Bitcoin maksimalistom ima smisla, jer valjda si toliko dobar sam sa sobom i poznaš se dovoljno dobro da bi mogao procijeniti tko zapravo jesi. Ali što ako je problem u tome kako drugi percipiraju tu riječ maksimalist? Da se pojasnim, imamo mi, Hrvati, mi imamo riječ domoljub i nacionalist. Meni su to dva potpuno različita pojma. Ja za sebe tvrdim da sam domoljub i ako vidim da moja država, a država to sam ja, ne radi dobro, neću gumiti konja za trku s povezom na očima kako bi mirno nastavio galopirati ka cilju u ravnoj liniji. Cilj ne opravdava sredstva, dragi moji saborski zastupnici. Nakon ovog videa, 100% sam siguran da će mi mnogi predbacivati da ja nisam nikakav Bitcoin maksimalist, jer Bitcoin maksimalist sigurno ne bi rekao ovo. Bitcoin maksimalist ne bi radio ono, ali mene samo zanima iznijeti svoja razmišljanja i stavove, a to da li ja stvarno za tebe jesam ili nisam Bitcoin maksimalist, domoljub ili nacionalist, cijelu tu debatu oko te činjenice obrazložit ću kroz citat anonimnog autora s čijim se stavom i razmišljanjem u potpunosti slažem. I stopped explaining myself when I realized other people only understand from their level of perception. Pozdrav kriptoljupci! Moje ime je Darko Nova i ja sam Crypto Junkie, a za danas sam nam skuhao jedan tako loš i dope sadržaj od kojeg bi nekima Bitcoin maksimalistima moglo jako pozliti. I zato sjednite i kliknite like gumb kako bi vam porasla razina dopamina i uključila kakav takav zaštitni omotač oko vaše duše, jer ovo bi moglo boljeti. Šalu na stranu. Iako tema nije pozitivnog predznaka po Bitcoin, ulagati u njega i ne biti svjestan njegovih nedostataka i kostura u ormaru je kao vjerovati da ćeš u raju uživati u svim blagodatima, iako ćeš prije toga morati ostaviti tijelo na zemlji kako bi na miru moglo strunuti. Dakle, bajke su priče sa sretnim završetkom. Znate, one s 80 djevica, med i mlijeko, ali prije toga uvijek je tu neki zli vuk ili vještica koju ona mora pomrsiti svima planove. A sad, tvrditi nekome da njegova bajka nije dobra i glorificirati samo svoju, nekako mi to u zadnje vrijeme pod ove stare dane više ne ide kao voda na mlin. Ma u biti, želim vam samo reći da svaka budala ima svoju stranu priče i da je samo pametno i fair odslušati svačije mišljenje i pogled na situaciju. I ideja za ovaj video došla mi je čitajući članak na Seeking Alpha servisu. Budem vam stavio link na članak za one koji ga u cijelosti žele pročitati dolje u opisu. A za ostale, na primjer one koji ne pričaju engleski nego njemački ili ruski, za vas je ovaj video, i to skraćena verzija, nešto kao sažetak, i to samo sa sočnim stvarima. I da, samo da napomenem onima koji već sad imaju potrebu komentirati da se suzdrže do kraja videa, jer jako će biti bitno pogledati ovaj video u cijelosti kako bismo mogli voditi smislene razgovore dolje ispod videa, zato što ću danas u videu iznijeti neke činjenice s kojima se ne slažem, no trenutno stanje svijesti je takvo da to uopće nije ni bitno, pošto većina nije sposobna i ne radi na svojem vlastitom razmišljanju i pogledu na svijet, već se poistovjećuje sa onim od većine. I još da odgovorim zašto ovaj video. A zato jer moraš biti svjestan čim više činjenica i znati što je više moguće o stvari, o imovini u koju ulažeš, bez obzira bile one dobre ili loše, kako bi na kraju mogao odmjeriti, izvagati, baš kao Božica Ma. A onda opet, nadam se da si valjda toliko svjestan da ne postoji savršena i bulletproof stvar i da je uvijek potrebno napraviti listu za i protiv, dobro i loše. I stoga ćemo danas krenuti s prvim videom i svime onime što je to tako loše na, u, po i sa Bitcoinom, kako bi ih onda u drugom videu mogli probati pobiti. Možda i ne. Bitcoin ima problem na dvije fronte. Prvi problem je unutarnja narav.
sama srž njegovog koda i postoje, dakle tehnički problem, i o tom problemu ću danas prvo krenuti priču. A drugi problem, druga fronta na kojoj vodi mnogo borbi je vanjski utjecaj, vanjski čimbenici koji predstavljaju veliki rizik za Bitcoin. Bitcoin je bio napravljen sa svrhom da zamijeni novac. Pojavio se nakon financijskog kraha 2008. godine i trebao je postati digitalna inačica papirnatog novca, ali je u tom pogledu totalno zakazao. Ne samo da je zakazao u pogledu digitalnog novca, već ga je u tu svrhu gotovo i nemoguće koristiti, jer je prespor, a transakcije su preskupe. A na sve to, nije uspio ni potvrditi funkciju zaštite od inflacije ili kraha tržišta kapitala i trenutno ga se koristi čisto spekulativno. Dakle, usprkos oprečnim mišljenjima, Bitcoin nije investicijska imovina jer ne plaća stanarinu, nije dionica jer nema priljev novca, niti ne isplaćuje dividendu. Bitcoin nije obveznica ili ti ga vrijednosni papir pa da dobivaš kamatu. A čak nije niti roba pa da bi ga mogao za nešto pokoristiti. Zlato u krajnjem slučaju možeš čak i pojesti, navodno je jako zdravo. I sad na kraju ispadne da je Bitcoin u biti kolekcionarski token, kao one sličice životinskog carstva. Iz toga je današnji stav o Bitcoinu da je on digitalno zlato, zlato 2.0 ili zamjena za američki dolar. Ovo je bolje. No dobro, krenimo redom. Zašto Bitcoin ne može biti digitalni novac? Pa glavni razlog je taj što su mu transakcije izrazito spore i skupe. A te transakcije će postati sve skuplje i skuplje što će više ljudi ulaziti u cijelu tu priču s Bitcoinom. Jer s tim porastom potražnje i ponude, te zatrpavanja mreže s transakcijama, rasti će i cijena. Uz to, Bitcoin ne samo da je spor, već je jedna od najsporijih kriptovaluta. A ako ga usporedimo s centraliziranim tehnologijama poput Vize i PayPala, onda je ultra spor s tih svojih 7 do 15 transakcija po sekundi za razliku od 1700 transakcija u prosjeku na sekundu od strane Vize, procijeni sam. Znam, radi se na tome i to će se riješiti. Reći će sad Bitcoin nacionalisti, tako što će se dodati nekakvo third party rješenje. Ali kad dodamo nekakvog posrednika, nekakvo vanjsko rješenje koje će pridonijeti funkcioniranju sustava, mislim da tad više nemamo decentralizirani sustav, zar ne? I što onda? Na kraju ćemo koristiti Visa karticu da bi radili Bitcoin transakcije. A uzmete li na razmišljanje u ovoj cijeloj priči i činjenicu da je samo 1% od sveukupne ukucane love u Bitcoin institucionalna lova i da je ovih ostalih 99% love od malih investitora, te činjenicu da investitori kupuju Bitcoin kroz treću stranu, neku instituciju, kroz neki fond koji tad u biti posjeduje, on postaje skrbnik Bitcoina za tu instituciju i ona im mora plaćati nekakvu naknadu za to držanje, a koje su poprilično su visoke, od po 2%. Čisto radi usporedbe, uzmemo bilo koji fond zlata, on naplaće naknadu samo od 0.4%. I uzmete li to sve sad u obzir, tad Bitcoin nije ništa drugo od dionice ili robe. Jedino što ovo zadnje ima nekakvu korisnu primjenu. Drugi unutarnji problem je raspon i brzina kretanja cijena. Jednom riječju to se naziva volatilnost. Tu sam siguran da vam sad ne trebam nešto posebno objašnjavati jer osim ako niste bili negdje ispod kamena cijelo ovo vrijeme ovih proteklih 2 tjedana, siguran sam da ste u potpunosti svjesni problema s tom volatilnošću. To je u biti i jedan od glavnih razloga zašto su Tesla i Elon Musk odlučili odustati od primanja Bitcoina kao platežnog sredstva za kupnju Tesla auta. Da, tko bi rekao, Elon stvarno nije glup. Možda nije upućen u materiju koliko bi trebao biti da bi bio sposoban i kvalificiran tweetati o Bitcoinu, ali donijevši ovu odluku u biti potvrđuje moju tvrdnju da je on jako dobro upućen u jednu drugu materiju,
a to je monetarni sustav, baš kao i naš grof Rothschild kojeg sam spomenuo u prošlom videu. Zanimljiv monolog. Taj video će vam se sad pojaviti, link na taj video vam se pojavlja tu u desnom gornjem kutu, pa si pogledajte poslije, neće vam biti žao. Mislim, cijela ta priča s primanjem Bitcoina za Teslu je bila je fora. Fakat, bila je fora. Ali uvjeti pod kojima si mogao kupiti auto za Bitcoin bili su vrijeđanje tuđe inteligencije. I bolje da su povukli tu opciju. Idemo redom. Pa da li bi vi kupili Teslu za jedan Bitcoin? I pretpostavimo za cijelu ovu could have, would have, should have priču da u vrijeme vaše kupnje Bitcoina, Bitcoin vrijedi 60.000 dolara. I sad nakon 3 dana vi ste nezadovoljni svojim autom i želite ga vratiti. Ali samo što je sad Bitcoin na 40.000 i Tesla će vratiti tih 40.000, a ne jedan Bitcoin. A u slučaju, bude li se desilo onaj drugi slučaj i Bitcoin bude vrijedio 80.000, umjesto tih 80.000 ili jednog Bitcoina, vi ćete dobiti svojih inicijalnih 60. Pa ko tu koga? Treći unutarnji problem, tehničke naravi, s kojim se Bitcoin mora pozabaviti i pronaći rješenje, je njegova glad i žeđ za energijom. Ovo je trenutno postao tako veliki problem da se čak i sam papa umiješao. Dobro sad, da mu se ne počne štucati, jer će se vrlo vjerojatno udaviti od štucanja koliko ljudi ga je napalo na Twitteru i to zbog dvosmislene izjave u pravo vrijeme iz koje se možda moglo naslutiti da je i sam poglavar jedne od najvećih bajki na svijetu. I pardon my French, ne želim vrijeđati nikoga, samo se nastojim sarkastično nadovezati na uvod i skrenuti pozornost da na svijetu ima još divnih bajki poput ove moje rimokatoličke i ja jedva čekam da ostavim svoje tijelo zemlji kako bi mogao potom uživati u blagodatima raja. Dakle, naš papa Franc se navodno jako zabrinuo što neke stvari konzumiraju jako puno energije iz neobnovljivih izvora. Baš u vrijeme kad je o tome razmišljao naglas uz pomoć ptičice po imenu Tweety i naš prijatelj i Bitcoin domoljub Elon. Ajmo mi radije dalje na naš problem konzumiranja 130 terawatt sati u prijevodu 0,6% svjetske električne potrošnje koja otpada na zastarjeli koncept proof of work protokola na kojem je basiran Bitcoin. Ovo će s obzirom na oligarhiju rudara i usko koncentrirano područje tih tvornica za rudarenje biti možda jedan od najtežih unutarnjih problema s kojim će se Bitcoin morati pozabaviti. Jer taj proof of work je i razlog zašto se i mlati lova, a kad jednom netko nauči mlatiti lovu, taj će se boriti sa svim dozvoljivim i nedozvoljivim sredstvima kako bi sačuvao svoju koku koja sere zlatna jaja. Ova tri navedena tehnička problema gurnuli su Bitcoin u četvrti. S obzirom da se ne može koristiti kao platežno sredstvo, mislim, može. Ali ako ti nije jasno zašto je bolje ne koristiti Bitcoin kao platežno sredstvo, imaš ispod videa timestampove i možeš ih sad pokoristiti i odslušati ta poglavlja još jednom, vrlo jednostavnim klikom. Sviđa mi se ova opcija YouTube-a. A sviđa mi se i mogućnost nagrađivanja autora s lajkom i nadam se da ćemo uskoro zakoračiti u društvo koje će imati zajamčena osnovna primanja i osigurane osnovne životne potrebe, a dodatnu zaradu imat ćemo kroz princip nagrađivanja poput ovoga s lajkom ili BAT tokenom. Kaj, pa sad ste već trebali skužiti da sam utopist. Daj baci taj lajk, jer za sad su još free i pretplati se na kanal klikom na sub i ono zvono kako bi ti mogao poslati poruku kad je novi video. I premda ti ponekad videa neće sjesti kao melem na ranu, već ulje na vatru, barem ćeš uvijek dobiti ono što moraš čuti kako bi se bolje znao nositi sa stvarnošću. No vratimo se mi na unutarnji problem broj 4, a to je pretvaranje Bitcoina u digitalno zlato.
ima prednosti i neke od karakteristika koje ga čine digitalnim zlatom ili takozvanim Gold 2.0, poput jednostavnosti pohranjivanja i prenošenje, ali fali mu korisna primjena da bi mogao zadobiti povjerenje i postati pohrana vrijednosti. Gledajte, zlato se koristi kao pohrana vrijednosti već više od 5000 godina. I prije nego je postalo globalna pohrana vrijednosti, zlato je bilo roba od koje se izrađivao nakit, i to ne bilo kakav nakit, već nakit koji je imao trajnu vrijednost, lijep sjaj, nije hrđao. I zato su ga ljudi voljeli i htjeli posjedovati. I zbog te karakteristike, zlato je kasnije postalo nešto više od robe, a to je novac. I to pravi novac, a ne ovo smiješno papirnato fiat smeće koje danas zovemo novcem. A tu je njegova upotreba u proizvodnoj industriji, s obzirom da je vrhunski vodič, pa bez zlata vi ovaj video uopće ne bi bili u stanju gledati. Ta karakteristika dala je zlatu poseban sjaj koji su prepoznali investitori i krenuli su ga kupovati s ciljem da ga koriste kao zaštitu od inflacije, jer su uvidjeli da će potreba za zlatom postojati i trajati, da će biti i za 10 godina potreba za njim, 20, 30, 50, pa i više godina. Sad, kakvu potražnju za Bitcoinom, s obzirom da nemamo baš nikakvu primjenu, vidite unutar 5, 10, 15, 20 godina. E sad, sve to nas dovodi i do unutarnjeg problema broj 5. A što je činjenica da je Bitcoin i dalje vezan na ostala tržišta. A u biti trebao je biti zaštita protiv inflacije ili pada tih tržišta. Svaki puta kad se desi korekcija S&P 500 ili općenito tržišta s dionicama, desi se i korekcija u Bitcoinu. A tu je i na sve ovo i laž koja se već duže vrijeme širi i prešutno ponavlja, a to je da je Bitcoin najprofitabilnija stvar u proteklih 12 godina, što je totalna laž. I da sad ne duljim s time, ako pobliže želite znati što sam s time htio reći, pogledajte ovaj video čiji link će vam se pojaviti tu sad u desnom gornjem kutu. Ti linkovi su mi u biti plan kako smanjiti minutažu u narednim videima za lakše gledanje. Pa ako ti se sviđa ova taktika, baci like na video u znak podrške. I sad, ako ste mislili da je to to i da to baš nije neki problem, jer s obzirom na količinu ljudi koji rade na Bitcoin projektu, sigurni ste da će ih programeri i vrh svjetske inteligencije uspjeti kad tad otkloniti. Nažalost, moram vas razočarati. Sad smo tek počeli, jer sad krećemo s vanjskim rizicima koji nam Bitcoin maksimalistima mogu zakorčati život, a jedan od najvećih problema smo mu i mi sami, ljudi. Pogledajte samo malo povijest i razmislite što je čovječanstvo napravilo s i od korisnih i nadasve obećavajućih inovacija, otkrića, filozofija i ljudi. Pa umjesto da su ga slijedili i slušali, stavili su ga na križ. Mogli smo imati najčišći oblik energije, ali smo ga isprobali i kao bombu. A demokracija i kapitalizam, umjesto da nas oslobode, postat će nam zatvor. I stoga, krenimo redom. Problem broj 1. Vladina regulacija. Da bi mogli normalno trgovati s Bitcoinom, prvo će ga trebati svrstati u neku kategoriju, jer vjerovali ili ne, još uvijek se ne zna da li će Bitcoin biti valuta, roba ili neki tip digitalnog proizvoda koji će biti reguliran kroz nekakvu financijsku ustanovu. To vam je ono kaj često čujete, onaj SEC, S-E-C, o kojem, to ste već sigurno čuli, regulativna institucija u Americi. Bude li Bitcoin prihvaćen kao valuta i postane svjetska globalna rezervna valuta, to bi značilo direktan napad na USD, američki dolar. A pomisliti da će vlada SAD-a to samo tako dopustiti, bilo bi jako glupo za povjerovati. Jer centralne banke, pravi vladari ovog svijeta, to nikad neće dopustiti. Zato i postoji lista centralnih banaka, to jest u prijevodu države koje su ga zabranile. Tu dolazimo do drugog vanjskog rizika, a to je da Bitcoin nije imun na promjene zakona, to jest na hirove treće strane u cijeloj toj priči. Primjer vam je Turska. Turska je napala Bitcoin jer je zapala u inflaciju i jednostavno su zatvorili mjenjačnicu i pokupili vlasnika. I to je to. To vam se kod nas zove inače pojela ga kmica. Mrak ga je pojao. I sad iz tog turskog primjera nastao je i treći
vanjski problem, to jest nacionalni rizik, jer iako većina smatra da je dobro to što Iran majna i što se na taj način bori protiv sankcija od strane SAD-a, siguran sam da se s time vlada SAD-a ne slaže i sigurno misli potpuno drugačije. Oni na cijelu tu situaciju gledaju kao na veliki nacionalni sigurnosni rizik. To sam isto siguran da ste čuli, pa vam možda i nije bilo jasno kako sad da je Bitcoin veliki nacionalni sigurnosni rizik. E pa sad vidiš kako i zato većina tih vladajućih troglodita i viče da je jedina svrha Bitcoina da bi kriminalcima omogućio kupovinu oružja na crnom tržištu, ne? A ne da bi se ljudi oslobodili okova. I to će nam na kraju dovesti do drakonskih mjera koje bi mogle jako unakaziti Bitcoin. Četvrti vanjski problem, taj mi je najdraži, a to su pretjerane financijske poluge, takozvani leverage. Kriptovalute se ne revidiraju, barem ne da bi ja znao, jer da to znam ili kad bi imao pristup tom podatku, onda bi ja sigurno shortao. No to što se ne revidiraju, mi radi toga ne znamo koliko je poluga u sustavu. I eto, onda se desi ovo što se sad desilo, korekcija od 50-60%, jer investitori nisu na vrijeme podesili maržu. Čak i sam Michael Burry, znate onaj lik iz filma The Big Short, to ako još niste, obavezno pogledajte, bit će link dolje, on tvrdi da ako niste svjesni kolika je velika poluga u rastu tržišta, moguće je da nemate dovoljno informacija o proizvodu da bi ga posjedovali. I sad još i najveći vanjski rizik, broj 5. To je Kina. Tu je dovoljno samo reći da se oko 70% Bitcoina izrudari u Kini. A da bude li Kina htjela uništiti mrežu, ona to može napraviti. Zamislite samo da se dolar zamijeni s Bitcoinom i sad ti poželiš nešto platiti, a ovi zgase. Zgase mrežu. A tad bi Kina imala potpunu kontrolu nad financijskim sektorom. Alo? Uz to, evo vam još malo anomalija u sustavu. Iako Kina ima taj, ona drži 70% u proizvodnji Bitcoina. Ona svojim građanima zabranjuje kupnju i posjedovanje Bitcoina te blokira pristup minjačnicama. Znate da Kina ima centralizirani internet, gotovo u potpunoj kontroli države, ali i dalje ga se prodaje, a većinu Bitcoina kupuju Amerikanci i oni trenutno drži 40% svog izrodarenog Bitcoina u svojim rukama. I sad dođe li do kolapsa dolara, znači kolabirat će i Bitcoin. I onda, kaj onda Amerikanci u svojim rukama drže? Jednu jako veliku vreću punu kakice. Ko će htjeti to kupiti? Još uvijek misliš da ne postoji treći svjetski rat? Vanjski rizik broj 6. Vanjski rizik broj 6 su same kriptovalute. Postoji ih 8000. I svaka je u biti bolja od Bitcoina. Ne postoji u povijesti čovječanstva zabilježena prvobitna tehnologija koja je ostala bolja od svojih nasljednika. Facebook je tako pojeo MySpace, Google je pojeo Yahoo, a veličina postojeće financijske mreže integrirane u gospodarstvo je uvelike podcijenjena od strane Bitcoin maksimalista. A uzmemo li u obzir da je to i jedna od boljki i pozitivnih strana Bitcoina, taj njegov efekt mreže, ogromni efekt mreže, vidjet ćemo hoće li biti dovoljan da se upusti u borbu s Golijatom. Ovo sve skupo dovodi do pada dominacije Bitcoina i to je sedmi vanjski rizik. A to smatram da tu taj pad dominacije, to je nepotrebno dodatno obrazlagati. A kontroverza oko USDT ili tog tedera, to mi smrdi na osmi vanjski rizik. Preko 55% Bitcoin kupnje Bitcoinove kupnje napravljeno je s US dollar tederom. A teder je povezan s manipuliranjem cijene Bitcoina, nejasnim odnosom s Bitfinex mjenjačnicom koji je bio potpomognut s brutalnim gubitkom, loš odnos s bankarskim sustavom, nesposobnost da osigura obećanu reviziju i pokaže pravo stanje knjiga i to sve onda biva riješeno na sudu dogovorom da se plati kazna. U prijevodu, Tether bi trebao imati omjer 1:1 s dolarom i ako to nije slučaj, onda nisu ništa bolji od frakcionalnog bankarskog sustava, jer mešetariju s tvojim novcem i kad ta će se zeznut, onda neće imati pokriće.
A to još i znači da 50.000 dolara Bitcoin zapravo ne vrijedi 50.000 dolara. Eto, rekao sam vam da će biti teško probavljen sadržaj većini. Siguran sam da će se naći neki kojima će ovo biti melem za uši. A meni osobno bilo je jako, jako teško raditi na ovom videu jer ako nas se dovoljno ne probudi i ne bude postalo svjesno prilike koja se trenutno pruža malom čovjeku da konačno stvori decentralizirani sustav slobodne trgovine i konačno stvori nekakav pravedniji i slobodniji sustav s puno manje korupcije, ovi problemi s kojima se suočava Bitcoin pretočit će se i u sve ostale kriptovalute, a blockchain tehnologija postaće atomska bomba čovječanstva, a ne besplatna i čista energija. A onda opet, možda nas i većina ne želi promjenu sustava. Možda i većini baš i odgovara da je se naređuje, kontrolira i obmanjuje. Jer jednom kad vam ostvare planove IMF-a postavljene još davne 1969. i sprovedu u dijelo onaj SDR, one SDR tokene, koje po novom u biti zovemo CDBC, a vi ćete ih zvati digitalni euro. Nemojte se čuditi kad vam u trgovini bude zabranjeno iznijeti piksu Coca-Cola jer ste ovaj tjedan već previše popili. I zato volim govoriti, znanjem protiv svega. A da bi došli do znanja, potrebno je samo odslušati koju knjigu. Pa sam vam i ovaj put stavio u opis ispod ovog videa zanimljivi audiobook. Možete ga preuzeti klikom na link ispod i naravno ako ste novi korisnik Audible-a ili ti ga aplikacija Audible, knjigu ćete dobiti, ali i mjesec dana Audible-a besplatno. Knjigu koju sam odabrao je od našeg budućeg predsjednika svijeta Klausa Schwab. Šalo na stranu. Je, knjiga je od Klausa, od onog kojeg svi prozivaju novim Hitlerom jer je protagonist onog Great Reset pokreta. You will own nothing and you will be free. Pa vam svakako preporučujem da čujete što ovaj pjesnik ima za reći. Jer ako ste dijete Titova socijalizma, onda sigurno znate sve parole. Pa je ono da neprijatelja treba upoznati i shvatiti kako nas ništa ne bi moglo iznenaditi. Uživajte u čitanju i do sljedećeg videa nemojte zaboraviti baciti like i sub sa onim zvonom jer s novim videom bude bilo svega. U slučaju jednog Bitcoina vi ćete dobiti svojih inicijalnih 60. Pa ko tu koga? Treći unutarnji problem koji je trenutno postao tako veliki problem da se čak i sam papa umiješao. Opet se umiješao papa.